Plandište je novo poslijeratno naselje na području općine Kakanj koje do sada nije imalo svoj vjerski objekat. Kako se naselje širilo i broj stanovnika povećavao, tako se javila i želja mještana za izgradnjom džamije u ovom mjestu. Prošle godine je to bila samo želja, a ove godine vidljiv je veliki napredak jer džamija već uveliko poprima svoj oblik. Ovaj objekat imaće i onaj prostore za vjeronauku, a i za nas sami. Ovo je pretežno narod, onaj svršni sela opštine Kakanj. Rodio se pored džamije, osjeća džamiju, a ne može daleko. Idemo mi, hvala Allahu, onaj koliko možemo. Ali teže nam je obavljati onaj 5 vakata namaza u gradskoj džamiji, kilometar je daleko. A ovo bi nam značilo, onaj, jer mi smo navikli da budemo u džamiji, da se družimo kroz džamiju. Ne, ispunili bi sve svoje želje. Ja bih zamolio, eto, malo ove naše privrednike i direktore društvenih firmi, vlasnike privatnih firmi, da nam izađu susjed, da nas pomognu, da nam koliko se može, da nam izađu susjed. I da je Allah nagradi za to njihovo djelo, za to dobro djelo, da jednom napravimo jednu ovakvu Allahovu kuću koja će nam služiti nama i budućim hoda generacijama. Izgradnja ovog vjerskog objekta od posebnog je značaja i zbog činjenice da je gradska džamija koju su koristili mještani Plandišta bila opterećena posebno velikim brojem polaznika mektebske nastave. Ipak, za sve mještane vjernike naselja Plandište nova džamija ima i sentimentalnu vrijednost, jer će, kako su naglasili, džamija ovom mjestu dati toplinu i međusobnu povezanost stanovništva. Tako će džamija imati višestruku namjenu, pa će pored one osnovne vjerske biti mjesto druženja, realizovanja mnogih projekata kao i sportskih aktivnosti. Stvorila se ta potreba da budemo tu, da imamo svoj objekat jer veliko je naselje i još će se graditi. Ne samo zbog vjerskih, znači, obreda, nego i zbog druženja, okupljanja ljudi na jednom mjestu, djece, jer tu će biti druge ostale aktivnosti, znači osim vjerski, gdje će se okupljati na vjerskoj pouci, znači na u mektebu, i nadamo se da ćemo imati još neke sadržaje tipa nekih sportskih aktivnosti, malo rekreativnih, da uglavnom da imamo neki centar događanja tu u našoj mjesnoj zajednici, jer odnedavno je ovo i mjesna zajednica Plandište. Za izgradnju džamije na Plandištu, pored prikupljenih donatorskih sredstava, bit će neophodna i dodatna sredstva. Svi oni koji se žele uključiti u njenu izgradnju mogu to učiniti i na taj način ostaviti trajno dobro ljudima ovog kraja, a posebno budućim mladim naraštajima.